Gradska je skupština dobila još jedan klub zastupnika, a čine ga nezavisni Ivica Lovrić, Oto Barić, Višnja Fortuna i Gordana Rusa. Mi ćemo djelovati kao novi klub u Skupštini grada Zagreba, neovisni zastupnici, što implicira da sam ja izašla iz stranke MB365. A evo i zašto. Onaj osnovni kamen spoticanja bio taj da sam ja tražila i mislila da politička stranka koja je na političkoj pozornici mora biti propulzivna i mora djelovati. Mislila sam i govorila da je ona osnovna paradigma osnivača te stranke, idemo delati, iznevjerena i da se tu ništa ne radi. A da ništa ne radi, smatra Rusak, aktualni je gradonačelnik još jednom dokazao na primjeru zadnje velike oluje koja je poharala Zagreb. Gospodin gradonačelnik se ponaša kao fikus bez ikakve inicijative. Jer gradonačelnik s inicijativom, gradonačelnik koji zna da dolazi ovakva pošast na grad Zagreb, će reagirati i pokrenuti lanac uzbunjivanja. Mi imamo stožer civilne zaštite grada Zagreba na čijem čelu je gospodin Luka Korlajt, dakle zamjenik gradonačelnika. Da su oni pokrenuli taj sustav alarmiranja i upozoravanja, ne bi se ljudi našli na ulicama, bar ne takav broj ljudi na ulicama, u automobilima i sigurno se niko ne bi našao u žičari ili na nekoj visokoj dizalici. Gdje je nestala gradska civilna zaštita, pita se i njezin kolega Ivica Lovrić. Šef civilne zaštite u gradu Zagrebu, zamjenik Luka Korlajt. Gdje je bio Luka, nismo ga uopće čuli ova tri dana. Ni prije nevremena, ni poslije. Ono što je nekako se od strane vladajućih provuklo u javnosti da Zagrebačka civilna zaštita ne funkcionira. Ne funkcionira zato što oni dvije godine ništa ne rade. Njih je dočekala formirana civilna zaštita od 6.500 obučenih i opremljenih ljudi. Kao što vidimo, nema ih. Dvije godine s njima ne održavaju vježbe, nikakove aktivnosti i nisu ih angažirali sada. Zašto? To je pitanje za Luku Korlajta. A zašto Zagrebačka civilna zaštita nije poslala upozorenje? Gdje je pročelnik ureda za hitne situacije? Nema ga, jer nema ni ureda. Zbog toga, ističe Lovrić, grad i dva dana nakon kataklizme izgleda kao džungla. Stabla su i granje i dalje na nogostupima, čak ni nogostupi na najfrekventnijim prometnicama nisu oslobođeni. A ono što možemo vidjeti na terenu, to su prije svega vatrogasci. Hvala Bogu, vatrogasce gradonačelnik još nije uspio deorganizirati i na svoj način rasturiti, pa oni još uvijek funkcioniraju. Međutim, radnika ostalih komunalnih gradskih poduzeća jednostavno na ulicama nema. Stoga traže hitno sazivanje sjednice gradske skupštine. Iz razloga da se utvrde razmjeri štete, da se utvrde i odgovorni, oni koji su propustili postupiti kako su trebali i zato su plaćeni, i isto tako da se donesu odluke o novčanoj pomoći građana, zagrebačkih poljoprivrednika, OPG-ova koji su pretrpjeli enormnu štetu. Bez obzira na to što možda zagrebačka šteta ne zadovoljava uvjete za proglašavanje elementarne nepogode i povlačenje novca iz državnog proračuna, grad Zagreb ima dovoljno novca u ovom trenutku, imali smo nedavno i rebalans, ima dovoljno novca da može građanima nadoknaditi štetu.